što ne treba i on, dakle imate ljude koji su za to, imate koji su protiv, a imate jednu jako veliku masu koja je baš sve jedno, uopće ih ne zanima. Ne zanima ih povijest. Danas mladi ne žele biti opterećeni niti fašizmom, ni antifašizmom. I sljedeći taj primjer, prateći neke konzumerističke trendove, nije ih briga ni za osnovnu povijest Hrvatske, a kamoli za Drugi svjetski rat, a kamoli da naprave ono što mnogi stariji od njih očekuju, a to je da izaberu lijevu ili desnu stranu. Uopće ne žele biti s tim opterećeni i kao takvi neupućeni su u tu kulturnu povijesnu baštinu i s obzirom da su u nju neupućeni, automatski ne znaju koje su sve mogućnosti za potencijalno turističko iskorištavanje. Dio spomenika se obnavlja donacijama iz Europske unije. Važnost obnove zbog turizma, ovdje sam dakle spomenuo neke velike umjetnike koji su autori tih spomenika, Vanja Radović, Bogdan Bogdanović, Vojin Bakić koji je nedavno imao izložbu svjetlosne forme u Muzeju suvremene umjetnosti i jedno se prolazilo po hodniku koliko je ljudi bilo, to govori o njegovoj kvaliteti i njegovom imenu. Edo Murtić, Ivan Meštrović, Ivan Sabolić i puno drugih. Imamo neke spomenike koji se nalaze na frekventnim lokacijama i na poznatim turističkim destinacijama. Ovdje ćemo staviti primjer Petrovac na Petrovoj gori, Partizanska bolnica na Papuku i sl. I oni pružaju mogućnost za obogaćivanje ponude, da se naprave nekakvi tematski parkovi, kao što su napravile neke zemlje iz inozemstva. Spomen muzeji i galerije. Imamo ovdje gore jednu jako zanimljivu izložbu. Uprizorenja raznih bitaka, kao što imamo Bicokijadu u Đurđevcu koja simbolizira onu bitku sa Turcima, kao što imamo te neke srednjovjekovne bitke koje su dosta veliki hit u zadnje vrijeme, kao što imamo Sinjsku alku, zašto se ne bi napravilo uprizorenje neke bitke iz Drugog svjetskog rata. Izrada raznih suvenira i sl. Primjer u praksi, malo ćemo proći kroz Hrvatsku, pa ćemo onda vidjeti kako su to izvele Bosna, Slovenija, Crna Gora, Mađarska i nedavno sam bio u Nišu pa sam stavio neke primjere iz Niša. U Zagrebu imamo spomen područje Dotršinu gdje je jako puno ljudi nastradalo i jako puno tih spomenika koji su i bili, jako puno tih spomenika na Dotršini je uništeno, neki su obnovljeni, uglavnom taj park se sređuje da dobije nekakvu svoju svrhu. Vidimo primjer postavljanja vijenaca i komemoracije. Mirogoj. Što je Mirogoj? Mirogoj je najveće gradsko groblje. Mirogoj je do nedavno bio turistička atrakcija broj 1 u Zagrebu. Dakle, dok je neko groblje turistička atrakcija, onda ljudi idu na to groblje i gledaju sve što je na tom groblju zanimljivo. Dakle, na Mirogoju imate jako puno antifašističkih grobnica, kosturnica i ovaj spomenik centralni narodno oslobodilačkoj borbi, ima i spomenik djeci sa Kozare i evo ovdje sam stavio jedan primjer spomenika Vladimiru Nazoru. Dakle, ljudi mogu ih ići pogledati kao nekakvu kulturnu povijesnu baštinu, kao turističku atrakciju i mogu ići iz nekakvih ideoloških razloga. Vladimir Nazor je između ostalog bio ne samo antifašist, nego i jedan veliki i značajni hrvatski pisac koji se i danas nalazi u lektirama za osnovne škole. Kada uzmite bilo koju knjigu Vladimira Nazora koja je izdana u Hrvatskoj, pročitajte bilješko o piscu, sve njegove knjige su navedene, osim knjige koja se zove S partizanima, to su njegovi memoari iz narodno oslobodilačke borbe. Dakle, pokušavaju se neke stvari izbjeći i prešutiti. Trg žrtava fašizma. Na ovoj slici lijevo vidimo ulaz u zloglasni zatvor gdje su tijekom Drugog svjetskog rata zatvarali, mučili, premlaćivali i ubijali ljude. Pitanje je da li se taj zatvor, s obzirom da to mjesto ima nekakvu povijesnu važnost, može opet iskoristiti za uređenje nekakvog spomen muzeja, jer takve objekte imaju ono neopipljivo, nematerijalno, a to je ta stravična... Koji je broj? Nemojte se ljutiti, ne vidim bez naočala, našao sam sliku na internetu. Što se tiče ove zanimljive zgrade, ona je nastala prema skicama Ivana Meštrovića, popularno zvana Džamija, sagrađena 1933. godine, namijenjena je kao dom likovnih umjetnika. 1941. Pavelić je konfiscira, gradi 3 minareta i do 1944. uređuje u džamiju, funkcionirala je kao džamija 5 godina dana
i onda je ulaskom partizana u Zagrebu, tijekom oslobođenja Zagreba, u njoj uređen muzej revolucije, da bi nakon 90. godine opet bila vraćena umjetnicima. Dakle, ono što bi ja htio ovdje napomenuti je da ne mora nužno ta zgrada biti opet muzej revolucije, ali nekakav muzej revolucije i antifašističkog naselja u Zagrebu mislim da bi trebao u samom centru grada. Ima dosta praznih prostora gdje gradska uprava ne zna što će s njima, ali kao što sam spomenuo, to nije samo pitanje kulture, nego i politike. Ovdje vidimo, nedavno, mislim da to još uvijek ovdje stoji, stavili su cigle iz Jasenovca, jedna umjetnička instalacija. Jasenovac su partizani digli u zrak nakon što su ga, nakon oslobođenja nije ostalo puno toga, ali je ostala hrpa tih cigli. Nemojte se ljutiti, zaboravio sam kako se zove umjetnik koji je te cigle postavio. Uglavnom, kod tih cigli su unazad par dana uz dan sjećanja na holokaust ljudi spontano dolazili i palili svijeće. Dakle, opet je takva forma antifašističke baštine postala svojevrsna atrakcija. Dvorac Kerestinec danas se nalazi u javnom i zapuštenom stanju. On je važan iz dva razloga. Prvo, to je jedan srednjovjekovni dvorac od obitelji Erdődy, dakle, klasična hrvatska kulturno-povijesna baština. U tom dvorcu za vrijeme Drugog svjetskog rata bio zatvor gdje su također premlaćivali. Molim? Ne, slobodno možete pitati. Isto su mučili, premlaćivali, zatvarali ljude i neki poznati antifašistički heroji su ondje pogubljeni. Danas dvorac ne služi apsolutno ničemu, propada. Jedan od razloga zašto propada je taj što Hrvatska nema novaca da ga obnovi. Jako puno ima dvoraca lijepih takvu tužnu priču, ali dodatna funkcija tog dvorca bi mogla biti nekakav spomen muzej na Drugi svjetski rat. Dakle, razmišljam na glas o nekakvoj potencijalnoj turističkoj atrakciji. Jedan od rijetkih antifašističkih logora koji su na neki način minimalno sačuvani nalazi se u Koprivnici. To je logor Danica koji je prvi, oprostite, rekao sam antifašističkih, koncentracijskih logora. Logor Danica kod Koprivnice je jedan od prvih koncentracijskih logora u području jugoistočne Europe i on je bio transportni logor. Ovdje su također ljudi stradavali, a uglavnom su ih ukrcavali u vlakove i razvozili koje kuda. Ostalo je nekoliko zidova. Ono što je zanimljivo reći da ova morbidna ružičasta boja je originalna boja koja je ostala iz Drugog svjetskog rata. U logoru je bilo jako puno djece, jako puno obitelji, pa se smatra da su ih na taj način htjeli umiriti, da ne znaju što ih čeka. Nažalost, iako sam dobio obećanje od muzeja grada Koprivnice, nisam dobio nekakve brojke koliko ima upita, koliko se ljudi interesira za posjet logoru Danica. On nikako nije uvršten u turističku ponudu grada Koprivnice, tako da vam trenutno ne mogu reći nekakve konkretne brojke i ne naplaćuje se nikakva ulaznica. Ali evo ovdje ćemo vidjeti na fotografijama, ovo je ulaz u logor Danica. Ovaj spomenik je bio na glavnom Koprivničkom trgu, pa su ga maknuli ovdje. Danica, inače vidite u pozadini ovu zgradu, to vam je bilo luku. Danica je industrijska zona. Ovako izgleda taj spomenik, ovo je ostatak ulaza sa stražarnicom. I ovo su zgrade koje su služile, u kojima su obitavali vojnici. Dakle, veći dio tog logora je razrušen, ali ipak neki ostaci postoje, pa možda bi se u nekoj od tih zgrada koje su zjape prazne već više od 40 godina mogao urediti nekakav spomen muzej. Podgarić. Podgarić se nalazi u podnožju Moslavačke gore, blizu Kutine, jedno jako popularno izletište i jedan od najpopularnijih spomenika. Najpoznatiji, a to je spomenik naravno oslobodilačkoj borbi od Vanje Radauša. Nalazi se iznad umjetnog jezera gdje je hotel do nedavno se zvao Vila Gari, sad ima novog vlasnika, ali još uvijek funkcionira. Od tog hotela počinju i pješački usponi na vrh Moslavačke gore. Dakle, ovo područje funkcionira kao jedno dosta popularno i posjećeno izletište. I kada ljudi već dođu ovdje na nekakav izlet, obrolaze i taj spomenik. Inače, taj spomenik je
jedan od najpoznatijih zbog svog specifičnog oblika iz tog razloga što je sastavni dio jednog science fiction filma koji je napravljen u američko-belgijskoj koprodukciji, jer izgleda kao nekakav, kako bi rekao, vanzemaljski objekt. Dakle, to je jedan od razloga zašto ovi spomenici mogu biti popularni. Oni su postali popularni i pojavio se veliki interes za njih u zapadnoj Europi nakon nekoliko izložbi tih, ne samo hrvatskih, nego s područja istočne Europe, antifašističkih spomenika koji su sagrađeni u 60. i 70. godinama, a izgledaju kao da su iz 2070. Dakle, sagrađeni su u prošlosti, a po svom obliku izgledaju dosta nekako nadrealno kao da su iz budućnosti. Ovdje lijevo na ovoj manjoj slici vidimo jedan mali obelisk koji se nalazi na vrhu Moslavačke gore, on je sastavni planinarski dio ko se penje na vrh, vidi taj spomenik i na spomeniku su uklesani stihovi u spomen na borbe koje su se odvijale na Moslavačkoj gori. Na Papuku ovo je jedno devastirano, ovo su devastirani ostaci stare partizanske bolnice. Na Papuku je bilo nekoliko partizanskih bolnica koje su ucrtane na putokazima, ucrtane su na planinarskim kartama, ali konkretno da dođete na lice mjesta, to izgleda dosta jadno i devastirano, nije poduzeto apsolutno ništa. Da dok vi dođete tamo da imate osjećaj da je to nešto atraktivno i zanimljivo, pa se čak i razočarate. Mnoge od tih partizanskih bolnica nisu bile od nekakvih kolebama, nego zemunicama, pa je to prepušteno propadanje, zemlja je zatrpala. Evo, ostatak razbijene spomen ploče, neko je razbio na spomeniku. I Petrova gora. Ovo je taj famozni spomenik od Vojina Bakića koji ima ulogu simboliziranja nekakvog stabla. Spomenik se nalazi na vrhu Petrovcu koji je vrh Petrove gore i također je vrh se zove Veliki Petrovac. Mali Petrovac se nalazi odmah 100-200 metara dalje. I dio je Hrvatske planinarske obilaznice. Dakle, ljudi koji skupljaju te štambilje za Hrvatsku planinarsku obilaznicu žele dobiti te neke zlatne značke visoko priznanje, moraju doći tamo. I kad naravno već upaju živu tu knjižicu, onda obilaze i taj spomenik. Spomenik je jedno vrijeme služio kao spomen muzej također revoluciji, narodno-oslobodilačkoj borbi. Ja sam bio ovdje prije 2 godine. Jako puno tih inox ploča fali, narod je poskidao i prodao jer je to dosta vrijedan materijal. Danas je ondje, odlaže se na divlje medicinski otpad, zgrada se raspada i jedina njegova funkcija danas je što su vidite na krovu postavljeni ovi odašiljači od telekomunikacijskih operatera. Kada sam ušao u taj spomenik mogu vam reći da je to jedan izuzetno ogroman prostor, vi nemate dojam ni dok stojite ispred njega koliko je to ogromno dok ne uđete unutra i štete da to tako propada. Pojavile su se neke inicijative za obnovom, niko nema ništa protiv da se to obnovi, ali niko nema ni novaca. Dakle, obnova bi iziskivala izuzetno velika novčana sredstva. Ono što je specifično za Petrovu goru je, evo kako je spomenik danas izgleda, totalno su poskidane te inox ploče, vjetar raznosite tu staklenu vunu, izolaciju. Ono što je specifično za to područje oko Petrovca je da tu ima jako puno podzemnih hodnika i bunkera od Jugoslavenske narodne armije koje mogu biti potencijalna turistička atrakcija. I planinarsko društvo je dobili su ponudu neke od tih bunkera. Na korištenje oni nisu jednostavno znali što bi s tima, nemaju novaca da to uredi za turistički obilazak, tako da to sad stoji ovako zapušteno. Do samog spomenika vodi cesta. Ono što moram spomenuti za Petrovu goru je da je jedna jako lijepa mala planina sa jako popularnim, visoko kvalitetno uređenim lovačkim domom i restoranom koji spada među najljepše uređene restorane u Hrvatskoj. Ondje dolazi jako puno ljudi, dakle riječ o frekventnom području koje posjećuje jako puno ljudi, izletnika, planinara i šteta je da to tako stoji i da se ne može dodatno nekako turistički valorizirati kako bi se na kraju ostvario veći profit. Ovo je crveno-armenski spomenik u Batini kod Iloka. Ono što je specifično da se obnavlja s novcima iz Fonda Europske unije
i obnavlja ga također i Rusija, jer je Rusiji bitno s obzirom da je crveno-armejski spomenik, njima je stalo da to bude obnovljeno. Ondje, nažalost, nisam bio. Gorski kotar, evo, to je Matić polje na zimi i to su te kamene statue koje simboliziraju 26 smrznutih partizana. U blizini se nalazi spomen ploča koja je neoštećena, nije bilo nikakvog nasilnog, koliko znamo, oštećivanja, sprejanja, grafitiranja, oštećivanja tih spomen ploča, da je neko išao rušiti te statue. Ljudi koji su iz određenih područja tipa Gorski kotar ili Istra ili pojedini otoci su itekako prihvatili antifašističku povijest kao nešto što se ondje dogodilo i toga se ne srame. Ovo je spomenik u Delnicama, na lijevoj strani spomenik ustanku naroda Gorskog kotara. Kako sam planinario sam cijeli Gorski kotar. U svakom mjestu, većem ili manjem u Gorskom kotaru imate nekakav spomen ploču ili nekakav spomenik i to uglavnom nije uništavano. Lijevo, to je desno gore vidimo Kosturnicu i grob mnogim nepoznatim herojima na groblju u Delnicama. I također je uvršteno kao nekakva potencijalna turistička atrakcija. Ovo je spomen ploča na žrtve fašističkog terora i pale borce. U centru parka u Delnicama okolo su stavljene biste, ali tu moram reći da sam primijetio da su neke od tih bisti izgrafitirane i u jednom manjem dijelu oštećene. Jako je puno tih spomen ploča koje se nalaze uz prometnice, uz ceste. Dakle, simboliziraju, evo, kao što kaže tekst, pod komandom narodnog heroja Nikole Cara. Ovdje je odred Matije Gupca izvršio svoju prvu akciju, napad na talijansku kolonu. Dakle, ne može to biti postavljeno u centru nekog mjesta, ako se nije tamo desilo. Postavljeno je tu uz cestu gdje se to dogodilo. Tako da putnici to vide, bilo da prolaze automobilima ili pješke. Ovo lijevo je spomenik u Čabru. Ovo desno, ovo je specifičan spomenik, nalazi se u Mrkoplju, posvećen je skijašima, partizanima skijašima. Nalazi se kod hotela Jastreb, se zove Jastreb. Begovo razdoblje kod hotela Jastreb. Istra, ovo je spomenik narodno-oslobodilačkoj borbi na rivi u Puli. Dakle, jedan primjer spomenika koji se nalazi u centru grada. Ja sam primijetio da kao turist imam spontanu reakciju. Dakle, dok ja dođem negdje i vidim ovako nešto, ja ni ne znam šta je to. Ali ja sam već hvatam fotoaparata i približavam se i čitam tekst šta bi to moglo biti. I šta god da je, ja kao turist fotografiram i čuvam za svoju uspomenu da odnesem kući. Dakle, mene kao turista zanima sve što se nalazi na nekom području. Ovo je recimo jedna spomen ploča koja se nalazi na prijevoju Poklon na Učkoj, pored planinarskog doma. Na samom planinarskom domu, evo ovdje zlatnim slovima malo se slabije vidi, planinarima, borcima koji su pali narodne oslobodilačke borbi. Dakle, jako puno planinara iz Hrvatske i Slovenije, ljudi koji su se bavili planinarstvom i alpinizmom, poginuli su partizanima i spomen ploča na njihovu pogibiju nalazi se na samim planinarskim domovima, uz planinarske staze. Evo ovdje imamo jedan primjer. Dakle, u ovim neprohodnim predjelima, to je na Učkoj, za vrijeme Drugog svjetskog rata bilo je sjedište komiteta, događalo se to i to, bila je partizanska bolnica. Dakle, jako puno tih antifašističkih spomenika imamo uz same planinarske staze, uz planinarske domove ili na samim planinarskim vrhovima. Ovo je spomen ne samo ženama koje su bile u partizanskim odredima, nego ženama koje nisu bile dio partizanskih odreda, snimano je u Raškorskom kraju u Istri. Znači, čari koji su partizanima pomagali, bilo da su im plele odjeću, bilo da su im nosile hranu, bilo da su ih previjale, brinule se za njih dok su bili bolesni. Dakle, ovo je spomen ženama u civilu koje su sudjelovale na taj način u narodno-oslobodilačkoj borbi i sva ta sela koje Istri imaju nekakva svoja antifašističke spomenike koji uglavnom nisu uništavani. Također, kad planinarite na vojak iz smjera Istre, morate proći kroz jedno prekrasno romantično selo Mala Učka i ovdje imate spomen ploču koja vas obavještava o tome da su talijanski fašisti spalili cijelo selo
maltretirali stanovništvo, ubijali ljude i tako. Ovo je nešto što nema veze sa spomenicima i kipovima, riječ je o grafitima. Vi još uvijek imate u Dalmaciji na otocima i po Istri grafite koji su napravljeni nekom valjda ekstremno kvalitetnom bojom, koji se dan danas drže. Slava palim borcima, živio drug Tito, nećemo monarhiju, hoćemo republiku i tako dalje. To vam spada u onaj društveni resurs ambientalni. I dok dođete, prođete pored te kuće, sjećate tu atmosferu borbe protiv fašizma koja ovdje stoji još od početka Drugog svjetskog rata i naravno koja vam je automatska reakcija. Vadite fotoaparat i to fotografirate. Dakle, definitivno sam i takve stvari izdvojio kao nekakav turistički resurs. Ili recimo živjela narodna vlast. Ulica 43. Istarske divizije. Dakle, ono što je jako bitno da ulici i trgovi nose imena bilo narodnih heroja, bilo nekakvih događaja, bilo nekakvih bataljona po cijeloj Hrvatskoj. Ako pričamo o Hrvatskoj. Ovdje imamo primjer lijevo selo Brest od Dočičarije. Mnogi mladi danas znaju za Karla Rojca. A zašto? Ne zato jer su pratili povijest, nego zato jer su vojarni Karlo Rojc u Puli održava popularni glazbeni festival žestoke muzike, rock, punk, Monte Paradiso se zove festival. I u dvorištu te vojarne, bivša vojarna koja više ne služi kao vojarna, preodređena je da služi u civilne svrhe raznim odredama, nalazi se bista narodnog heroja Karla Rojca, što u mnogim mladima pobuđuje antifašističku svijest iz razloga što je taj rock punk festival Monte Paradiso nekako usmjeren na mladu publiku koju odgaja u duhu antifašizma, dakle borba protiv nekakvih netrpeljivosti i sl. Ovo je primjer sa pulskih ulica, dvojezični natpisi. Dakle, Talijani koji su poginuli, talijanski antifašisti koji su poginuli na pulskim ulicama. Isto tako imate primjer, vidjet ćemo i nekakvi dvojezični natpisi na engleskom gdje su poginuli Englezi. Dakle, nije poanta samo o tome da su Italijani poginuli, nego mnogi talijanski turisti dok dolaze u Pulu da vide konkretno što se dogodilo i zašto su talijanske imena i prezimena na toj spomen ploči. Evo jedan primjer iz Dalmacije, to je također jedan grafit koji me malo nasmijao, oduševio, jer ga jednostavno nisam očekivao. Selo Protege kod Šibenika, hoćemo republiku, nećemo monarhiju, živio drug Tito, dolje kralj Petar. Isto, to je stvarno nekakva jako kvalitetna boja ako se taj grafit već 70 godina drži, a također ima tu ambientalnu vrijednost. Ovo je jedan obelisk koji se nalazi na poluotoku Pelješcu, nedaleko od Stona kada se ide prema Orebiću. Ovo desno je spomenik Narodno-oslobodilačkoj borbi iz centra Sinja, lijepo je uređen, nije zgrafitiran, nije oštećen. Ovo je spomenik na Kliškoj tvrđavi, odakle su bacili jednog antifašista za vrijeme Drugog svjetskog rata. Dakle, Klis kao jedna tvrđava ima izuzetno veliku povijesnu važnost još iz turskog razdoblja. Turisti dolaze gledati iz određenih razloga Klišku tvrđavu i onda nalaze na ovu spomenu ploču koja je definitivno dio povijesti. Iako je ta priča sporedna. Bitnija je priča da je Kliška tvrđava bila, ako se ne varam, skoro 15 godina opsjedana od Turaka, ali i ploča je dio povijesti. Ovo lijevo vam je nego 3 spomen ploče u selu Sitnogornje kod Mosara, a ovdje desno imamo primjer devastiranog spomena iz Kule Norinske u blizini Metkovića uz Neretvu. Ovdje je bila nekakva zvijezda petokraka i nekakve ploče sa imenima palih boraca žrtava terora i to je nažalost uništeno. Dakle, u Dalmaciji imamo jako puno primjera ekstrema. Ovo je jedan lijepi sačuvani spomenik iz Žrnovnice pod Mosara. Dakle, negdje su ti spomenici u izvanrednom stanju, negdje su čak i obnovljeni, a na nekim područjima je apsolutno sve počišćeno i uništeno i uopće nema niti blizu inicijative da se opet to obnovi. Ovo je isto Žrnovnica. Ovo je jedan primjer onoga što se sad provlači kao ideja da se ne rade spomenici i spomen ploče žrtvama fašizma
i antifašističkim borcima, nego ovo je primjer iz sela Drage pored Primoštena, da se napravi spomenik svim poginulim Hrvatima bez obzira kad su poginuli, u kojem ratu, u kojim okolnostima. Dakle, da se na taj način se ide na depolitiziranje tih spomen obilježja. Dakle, ovdje imate mala su slova ko je poginuo od žandara, koji su poginuli u Prvom svjetskom ratu, koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu, ne piše od koga, ne piše kako, kada, ne piše o kojim okolnostima, bitno je da se očuva spomen na mrtve. Ideologija je ovdje stavljena na stranu. Ovo je primjer iz Splita. Dakle, ovdje je pokrenuta redakcija Slobodne Dalmacije. Spomen ploča se nalazi na rivi u centru Splita, nije mi baš uvijek ispala nešto najkvalitetnije, ali evo da ima neki primjer iz Splita. Na hrvatskim otocima ima jako puno spomenika, uglavnom su u jako dobrom stanju, neki su malo dotrajali, ali nema toliko primjera devastacije. Ovo je primjer sa otoka Raba, ovo lijevo je primjer sa otoka Krka, desno Punac također na otoku Krku. Dakle, to su sve spomenice koje turisti fotografiraju, to sam primijetio da sam se nalazio u njihovoj blizini. Opet Punac na Krku, Korčula, vidite po kvaliteti ove ploče da je to novo stavljeno. Dakle, u spomen na Pomorsku bitku koja se ovdje odigravala i žrtve fašizma i također od 1943. do 1944. godine na Korčuli je poginulo 350 boraca prve i treće prekomorske brigade. Ovdje su se održavale žestoke bitke u kojima su sudjelovali i Britanci i Amerikanci. Mnogi njihovi unuci i obitelji danas posjećuju ta područja iz tog razloga. Naravno, to im je možda čak i isprika da dođu uživati u Hrvatskoj obali i nekim drugim turističkim atrakcijama. Ovo je primjer lijevo iz Vele Luke, dakle sinovima i kćerima koji su poginuli u narodno-oslobodilačkoj borbi. Evo ovdje vidimo također jedan dvojezični natpis. Ovo na engleskom je izblijedilo u spomen na britanske mornare koji su isplovili iz ove luke kao podrška oslobodilačkim snagama čiji počivalište je more. Dakle, nigdje nema nikakve pretokrke, nigdje se ne spominje Jugoslavija, nigdje se ne spominje komunizam. Konkretno riječ je o davanju počasti poginulim strancima koji su također sudjelovali u ratu za oslobođenje ovog područja. Također jedan primjer iz Vela Luke. Evo također na engleskom jedna spomen ploča sa otoka Visa, britanskim veteranima. Titova špilja na Visu, nije riječ o nekoj velikoj špilji, više to u dubina u stijeni, ali tu jako puno turista dolazi, treba proći puno stepenica da bi se do špilje popelo. Mjesto je jako romantično i ovdje je Vladimir Nazor isklesao u zidu te špilje stihove posvećene drugu Titu. Ovo je također jedan primjer na engleskom spomen ploče posvećene britanskim mornarima. Evo, Jozo Bodrović, hrvatski rodoljub i antifašist, poginuo u napadu na zapovjedništvo okupacijske vojske. Ovo je primjer iz Bola na Braču, a ispod imate prijevod na engleski. Dakle, dok turisti dođu, da znaju ko je taj Jozo Bodrović i šta je on radio i možda je to nekom zanimljivo bilo da prate Drugi svjetski rat, bilo da imaju nekakvu antifašističku ideologiju ili ih ne zanima ni jedno ni drugo, nego jednostavno došli su ovdje i fotografiraju sve što je specifično za ovo područje. Ovo lijevo i desno su primjeri sa otoka Šolte. Ovo je također jedan primjer sa Šolte, jedan prekrasan vidikovac. Dakle, ljudi dođu na vidikovac, uživaju u pogledu, ovo spada u turistički prirodni resurs, dakle krajobraz, panorama i usput vide, aha, to je nekakav spomenik, šta se ovdje događalo, pa će pročitati tekst, možda će ih zanimati, možda i neće, ali ovdje imamo spajanje nekakvih atrakcija. Kumrovec je dosta važan jer je rodno mjesto druga Tita, etno selo, kao turistička atrakcija jer danas hrvatsko tradicionalno selo izumire i vrlo važno za mlade da vide kako će vrlo važno je za mlade da vide kako tradicionalno selo je izgleda. Velik broj inozemnih posjetitelja, čak oko 30%, oko 50.000 ljudi, 49 do 50.000 ljudi godišnje posjeti Kumrovec, a ono što su mi rekli da taj broj ipak stagnira. Da stagnira iz razloga što nema tih obveznih posjetitelja koji dolaze, ali imaju velik broj Amerikanaca, Japanaca, Engleza, dakle broj stranaca se sve više povećava.
a broj domaćih posjetitelja se smanjuje. I dok je naravno godišnja okupljena antifašista i poklonika druga Tita na Dan mladosti, jako čitave kolone ljudi dolaze čak pješice iz Slovenije. Ovo je slika iz Kumrovca, rodne kuće druga Tita, i ovo je primjer etno sela. Dakle, da se vidi kako je tradicionalno selo Zagorsko nekada izgledalo. Dakle, izlet je izuzetno povećan i može se spojiti više atrakcija. Ono što je minus da Kumrovec je jako malo selo i kao tako nema turističku zajednicu koja bi se brinula o turističkoj promidžbi. Jer sve ove turističke atrakcije ne mogu ispuniti svoju svrhu ako nemamo adekvatnu promidžbu, i ovom je slika sa obilježavanja Dana mladosti, ljudi dolaze iz čitave Jugoslavije. I taj trend se u zadnjih godina sve više i više diže. Jasenovac je bivši koncentracijski logor, Bogdan Bogdanović je autor ovog spomenika Kamenog cvijeta, memorijalni muzej koji funkcionira